ne namjeravaju ukloniti gotovinu i da će nova valuta biti apsolutno sigurna, kao i cjepivo. Od 1.3.2023. godine zabranjeno je podizanje gotovine sa državnih službenih računa. Drugim riječima, vlada Nigerije je iskoristila sve moguće načine otežavanja podizanja gotovine za stanovništvo. Idemo direkt u digitalni fašizam. Dobar dan i dobrodošli na mojem kanalu. Ja sam Valentino Cardinale, vlasnik sam Tehnopraha i danas ćemo pričati o digitalizaciji, odnosno digitalnom euru, o kojem se šutjelo dosta dugo. Meni se čini da u hrvatskim medijima apsolutno nema nikakvih informacija, pa evo tu jedan kratki komentar koji se veže za ovu temu. Ekonomskom tjedniku Handelsblatt dostavljen je sredinom 6. mjeseca prijedlog zakona koji Europska komisija je htjela predstaviti. Ovaj prijedlog zakona zadržava okvirne uvjete pod kojima će digitalni euro dobiti status zakonskog sredstva plaćanja. Izgleda da pripreme za najvažniji projekt u povijesti Europske unije ulazi u svoju sljedeću fazu. Kao što je vidljivo na stranicama ECB-a, faza testiranja koja je uvedena u srpnju 2021. godine bit će zaključena krajem ove godine. Idemo direkt u digitalni fašizam. Hoće li stvarno biti potrebno još 2 do 3 godine do uvođenja digitalnog eura, kao što je najavila Europska centralna banka? To je upitno. To ćemo najvjerojatnije saznati za nekoliko dana. U svakom slučaju možemo očekivati da će ECB i politika preko mainstream medija u sljedećih par tjedana izvesti protuofenzivu, obzirom da su ove informacije procurile da bi nam digitalni euro predstavili kao poslasticu. Budete i primijetili da posebno svaki put se bude naglasilo da ne namjeravaju ukloniti gotovinu i da će nova valuta biti apsolutno sigurna, kao i cjepivo. Pošto iza toga stoji centralna banka koja za razliku od komercijalnih banaka ne može bankrotirati. Ali to nije ništa drugo nego mazanje očiju. Tko želi znati kako će stvarno biti nakon uvođenja centralne digitalne valute i kako će se onda razvijati situacija što se tiče gotovine, neka uperi pogled prema Nigeriji. U najvećoj afričkoj industrijskoj državi krajem 2021. godine stavili su na tržište e-naira koji je CBDC, Central Bank Digital Currency, o čemu sam pričao u mojem video zapisu usred promjene paradigme. Pošto je potrebnu aplikaciju skinulo samo 0,5% stanovništva, nigerijska vlada je počela pojačano raditi na uklanjanju gotovine iz opticaja. Minimalizirali su isplate na bankomatima, podizanje gotovine ukrazili su jako visokim naknadama, stare novčanice proglasili su nevažećima, a nove novčanice koje su trebale ući u opticaj kasne u isporuci. Od 1.3.2023. godine zabranjeno je podizanje gotovine sa državnih službenih računa. Drugim riječima, vlada Nigerije je iskoristila sve moguće načine otežavanja podizanja gotovine za stanovništvo. Rezultati toga su bili protesti, nemiri, spaljivanje bankovnih poslovnica i postavljanje vojske za održavanje reda i mira, što je dovelo i do žrtava. Moram svaki put skrenuti pažnju na Njemačku iz razloga jer je Njemačka ipak ekonomski motor Europske unije bila, jer su u apsolutnom. Ako misli da njemačka vlada ima drugačiji pristup prema gotovini, trebao bi pristupiti na web stranicu od Better Than Cash Alliance, vodeće svjetske organizacije za uklanjanje gotovine. Tamo ćete naći Ministarstvo financija iz Berlina kao jedan od sponzora. Pa tu se sad počnemo pitati. Što se tiče sigurnosti ove nove valute, centralne banke ne mogu bankrotirati i mogu stvarati novac ni od kuda. Ali oni ne mogu spriječiti da povećanje količine novaca dovodi do inflacije i smanjenja kupovne moći naroda.
što je istovjetno neprimjetnom otuđenju imovine. Drugačije to izgleda za one koji tu valutu kontroliraju. Centralnim bankama i digitalnom financijskom kompleksu to omogućuje podčiniti narod svojim interesima, što se u cijeloj povijesti novca nikada nije dogodilo. Pošto se radi o valuti koja se može programirati, bit ćemo prisiljeni trošiti digitalni euro prema namjeni, vezati ga za datum isteka, svim korisnicima nametnuti različite stope poreza i naplaćivanje kazni. To će omogućiti vezanje isplata za uvjete, na primjer za certifikat vezan za klimatsku neutralnost, zdravstvenu potvrdu, te isplate ograničiti lokalno, regionalno ili ga čak povezati za social credit sustavom za koji su nam primjeri dali i Kinezi. I sad moramo ponovo gledati u povijest. Ako gledamo na novac kroz povijest, novac je uvijek imao dva osnovna svojstva: univerzalno sredstvo razmjene i istovremeno sredstvo moći. Digitalni centralni novac, kao što je najavljen, prvenstveno je sredstvo moći, ali puno efikasnije i djelotvornije od bilo kojih mjera koje su poduzimali diktatori iz prošlosti. 5 do 12 je za borbu protiv ovakvog razvoja situacije. Prvi koraci koje treba poduzeti je čim više plaćati gotovinom, objasniti ljudima u svojem okruženju da uvođenje digitalnog eura vodi u budućnost u kojoj više nećemo odlučivati samo o sebi, već će nama upravljati jedna mala skupina ljudi putem digitalnog i od drugih instanci kontroliranog novčanika. A ja to fakat neću, zato radim to što radim. Pokušavam vas informirati. Ako ti se sviđa ovaj video zapis, dijeli ga odmah, aktiviraj zvono i aboniraj ovaj kanal i daj mi jedan palac gore. Ja mislim da su ove informacije itekako važne. Ne mogu ja spasiti svijeta, ali želim prenesti ova saznanja, jer osobno smatram da ljudi uopće nisu informirani o tome što se stvarno događa u pozadini. Hvala vam lijepo i vidimo se u sljedećem video zapisu.